Pomozite psima iz azila Dubravica. Udruga za zaštitu životinja Šapica i dalje aktivno brine o napuštenim psima, a volonteri udruge posebno su se angažirali oko zbrinjavanja pasa pronađenih u jednoj kući u Hrmici. Prije Božića smo dobili dojavu da se u jednoj napuštenoj kući nalazi oko 30 napuštenih pasa koji su bili mjesec dana bez hrane i vode. Kad smo otišli na lice mjesta, vidjeli smo jedan užasan prizor. Mnogi psi su bili na lancu, neki su bili mrtvi već na lancu, neki su bili polupojedeni, mislim nešto prestrašno. Spašena su 22 preživjela psa. Neki su smješteni u hotel za kuće ljubimca u Bistri, neki su smješteni u azilu Dubravica. Oporavljaju se, sad su svi već za udomljenje, znači spremni su za udomljenje, čipirani, cijepljeni, dobija se besplatna kastracija uz njih. Udomili smo ih, znači od 22 smo ih udomili 5 za sada. Kakav je interes za udomljavanje? Slab. Iako su oni mali psi, svi su malo su prepašeni, ali se sve to da vremenom socijalizirati. Inače su mali psi starosti od 2, 3, 4 godine, ali ljudi su takvi da uglavnom će prije uzeti štene nego nekog odraslog psa. U azilu Dubravica trenutačno se nalazi 60 pasa koji traže topli dom, a građani osim udomljavanjem mogu pomoći i na brojne druge načine. Postoji naša akcija, akcija udruge o sponzorstvu psa, znači možete izabrati nekog psa, možete ga sponzorirati određenim iznosom, novčanim iznosom koji vi odredite, 3 mjeseca. Dolaze nam ljudi, na primjer, iz Ljubljane, jednom tjedno da prošetaju pse. Znači uče pse hodati na lajni, šetaju po selu. Ljudi nam mogu pomoći u donošenju, znači, starih stvari, deka, konzervi, hrane. Što god požele, mi sve primamo. Psima iz azila Dubravica nedavno je odlučila pomoći jedna grupa iz Slovenije, izgradivši im nekoliko novih nastambi. Pa jedna grupa na Fejsu, koja se zovu Beli srčki, su organizirali, kad su došli u azil Dubravica i kad su vidjeli opće stanje u azilu, su organizirali da naprave što više kućica, da to bude dar psima iz azila. I onda su od nekih svojih starih stvari, što su našli tamo kod sebe ili od nekih, ne znam, firmi točno, uzimali te ploče i napravili su kućice i dopiljali su i eto sad psi uživaju u kućicama. Regionalna razvojna agencija Zagrebačke županije uz financijsku podršku županije, Hrvatskog zavoda za zapošljavanje te pučkih otvorenih učilišta Samobor, Velika Gorica i Ivanićgrad provodi projekt Europske unije, certificirane profesionalne dadilje na tržištu rada Zagrebačke županije, kojemu je cilj osposobiti nezaposlene žene za posao dadilje. Projekt se provodi u sklopu IPA programa Razvoj ljudskih potencijala, a vrijedan je 127.000 eura, od čega je Europska unija osigurala 83% potrebnog iznosa. Tim projektom želi se osposobiti 60 žena koje su bez posla prvenstveno i koje su prvenstveno starije od 40 godina, time da imaju srednju stručnu spremu za djelatnost obrazovanja i čuvanja djece u samozapošljavanju. Projekt će se provoditi kroz godinu dana. Župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić istaknuo je zadovoljstvo još jednim projektom koji se provodi u cilju povećanja zaposlenosti. Evo, županija će sigurno i dalje poduzimati određene aktivnosti da značajno ulaže u obrazovanje, da značajno ulaže u projekte koji na određeni način smanjuju nezaposlenost. I dalje ćemo kroz sve naše institucije, kako upravne odjele, tako i ustanove kojima smo osnivači, pridonositi da nezaposlenosti u Zagrebačkoj županiji bude što manje. Sve zainteresirane žene s područja grada Zaprešića pozvane su na predstavljanje projekta sutra 1. veljače u 11 sati u prostorije Udruženja umirovljenika Zaprešić.
22. veljače u gradskoj knjižnici Ante Kovačića u 19 sati bit će održano predavanje Zimski motivi uz video projekciju u organizaciji Planinarsko-ekološkog društva Planinčice. 4. veljače u 19 sati u galeriji gradske knjižnice Ante Kovačića bit će otvorena izložba nakita Petre Podnarčuk pod nazivom Ovo nije nakit. 5. veljače u dvorani Sutinska vrela u Podsusedu s početkom u 9 sati održat će se plemeniti tekvando turnir Zaprešića u organizaciji Tekvando kluba Zaprešić. 5. veljače u 14 sati u Zaprešićkoj kuglani odigrat će se utakmica prve Hrvatske kuglačke lige za žene. Kuglački klub Graditelj Zaprešić ugostit će Zagreb za Boki. 11. veljače u galeriji Razvid Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić u 19 sati bit će otvorena izložba Lipiku s ljubavlju. 12. veljače u Velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić u 19 sati održat će se koncert Zaljubljene tambure u organizaciji Tamburaškog zbora Gaj. 13. veljače u 19 sati u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić koncert će održati Paganini band. Kao gost na koncertu nastupit će bariton Tvrtko Sarić.